Danas želim razgovarati direktno s tvojim srcem. Dok koračaš kroz ovaj dan, promatraj kako sunce nježno miluje tvoj prozor, donoseći novi početak. Znam da se ponekad probudiš s teretom svijeta na leđima, pitajući se isplati li se nastaviti. Ali želim da primijetiš svaki mali dar koji sam stavio na tvoj put. Toplu kavu koja grije tvoje dlanove, iskren osmijeh susjeda koji te uvijek pozdravi, spontani zagrljaj djeteta koje trči. Osjećam tvoje srce nemirno pred izazovima koji se pojavljuju. Znam da se računi gomilaju na stolu, da odgovornosti rastu iz dana u dan. Ali pogledaj kako sam ti osigurao sve potrebne resurse do sada. Nikada nisi bio sam. Sjećaš li se onog trenutka kada je sve izgledalo izgubljeno? Da, bio sam tamo, šapćući riječi ohrabrenja kada te je strah pokušavao paralizirati. Dopusti si da razmišljaš o malim svakodnevnim pobjedama. Onaj projekt koji si napokon uspio završiti, ljubaznu riječ koju si uputio nekome tko je bio tužan, oprost koji si uspio dati kada bi bilo lakše zadržati gorčinu. Svaki od tih izbora oblikovao je ono što si danas. To nisu slučajnosti. To su sjemenke transformacije koje sam posadio u tvom unutarnjem vrtu. Primijeti kako se tvoj dah smiruje kada zastaneš na trenutak. Osjeti kako zrak ispunjava tvoja pluća, donoseći život svakoj stanici tvog tijela, ovom svetom hramu koji sam ti dao. U noćima kada san ne dolazi lako, ja bdijem nad tvojim mislima, umirujući tvoje brige. Znam da se ponekad previše kritiziraš, želeći biti savršen u svemu. Ali upravo u tvojim nesavršenostima moja svjetlost najviše sija. Otkriću ti tajnu. Svaki izazov koji sam dopustio u tvom životu imao je veću svrhu. Ona promocija koja nije došla otvorila je put za još bolju priliku. Veza koja je završila naučila te je o vlastitoj vrijednosti. Bolest koja te je uplašila probudila je u tebi snagu koju nisi ni slutio da imaš. Kroz svako iskustvo, čak i bolno, pripremao sam te za više domete. Želim da duboko shvatiš. Tvoja zahvalnost ne mora ovisiti o vanjskim okolnostima. Ona je rijeka koja izvire iz prepoznavanja moje stalne prisutnosti u tvom životu. Kada si zahvalan, čak i usred teškoća, otvaraš vrata da nove blagoslove teku. Ne radi se o poricanju teških trenutaka, već o pronalaženju svrhe čak i kada put izgleda mračno. Pozivam te na drugačije putovanje danas. Ne fizičko putovanje, već zaron u dubine tvog bića. Jesi li se ikada zaustavio i razmislio koliko su puta tvoje molitve bile uslišane na neočekivane načine? Kako je onaj slučajni susret potpuno promijenio tijek tvoje priče? Ili kako ti je ona knjiga došla u ruke baš u pravom trenutku? U nježnošću promatram tvoje unutarnje borbe, tvoje dvojbe o budućnosti. Razumijem kada te strah pokušava uvjeriti da nisi sposoban. Ali zapamti, stavio sam u tebe jedinstvene talente, posebne darove koje svijet treba upoznati. Ona ideja koja te drži budnim, to je moj glas koji te potiče da stvaraš. Ta želja da pomogneš drugima, to je moja ljubav koja se očituje kroz tebe. Ujutro, kada ti ogledalo odražava nesigurnosti, želim da vidiš da je od površine. Vidi ratnika koji se suočio s bitkama i preživio. Vidi suosjećanje koje si razvio kroz vlastite boli. Vidi mudrost koju si stekao svakim postajem i novim početkom. Ti si puno više od onoga što tvoje trenutne okolnosti sugeriraju. Znam da se ponekad osjećaš neadekvatno, kao da si uvijek korak iza drugih. Ali svaka osoba ima svoje vrijeme kvjetanja. Dok se neki čine da tače, ti učiš duboke lekcije na svom putu. Žurba svijeta ne smije diktirati ritam tvog duhovnog razvoja. Svaki trenutak stanke prilika je za rast. Kada ti samoća pokuca na vrata, sjeti se, nikada neću dopustiti da nosiš više nego što možeš podnijeti. One noći kada si plakao dok nisi zaspao,
Brojao sam svaku suzu. Trenuci kada si želio odustati. Moja snaga te je podržavala, čak i ako to nisi primijetio. Tvoja vrijednost ne opada kada stvari ne idu po planu. Svako jutro ti nudi novi početak, praznu stranicu za pisanje tvoje priče. Izbori koje danas doneseš oblikuju ne samo tvoje sutra, već dotiču i živote svih oko tebe. Kada odabereš osmijeh čak i u teškom danu, tvoja dobrota stvara valove transformacije koji idu dalje nego što tvoje oči mogu vidjeti. U situacijama kada se oprost čini nemogućim, sjeti se koliko sam ti puta oprostio tvoje pogreške. Kada te netko povrijedi, ne radi se o tome zaslužuje li ili ne oprost. Radi se o oslobađanju vlastitog srca od tereta ogorčenosti. Ljudi neće uvijek razumjeti tvoje izbore, ali ti ne treba njihovo odobrenje da bi slijedio put koji sam ti zacrtao. Promatraj kako ti šaljem posebne ljude da hodaju uz tebe. Onaj prijatelj koji se javi baš kada trebaš razgovarati, mentor koji se pojavi da te vodi u kičnim trenucima, čak i stranci koji ti prižu s riječju nade. Svaki susret bio je pažljivo isplaniran. Znam da se ponekad pitaš zašto dopuštam određene kušnje u tvom životu. Ali pogledaj kako te je svaka prepreka koju si savladao učinila jašim, mudrijim, suosjećajnijim. Taj neočekivani otkaz otvorio je vrata tvojoj pravoj svrsi. Selidba koja te je toliko plašila donijela je obnovu i rast. Čak i tvoje pogreške imaju svrhu u velikom planu koji imam za tebe. Želim da shvatiš, tvoj život nije niz slučajnih događaja. Svako iskustvo, svaki susret, svaki izazov bio je dopušten s određenom svrhom. Kada odabereš vjerovati u moje planove, čak i bez potpunog razumijevanja, otvaraš prostor da se dogode čuda. Tvoja vjera pomiče planine, čak i ako su to unutarnje planine sumnje i straha. U ovom trenutku želim te naučiti o miru koji nadilazi svako razumijevanje. To nije odsutnost vanjskih sukoba, već unutarnja sigurnost da ja imam kontrolu. Kada te oluje života pokušavaju srušiti, ja sam taj koji drži tvoju ruku, vodeći svaki korak u mraku. Jesi li ikada primijetio kako se tvoje srce smiruje kada promatraš prirodu? Vjetar u krošnjama drveća, pjev ptica, zalazak sunca. Svaki detalj stvoren je da te podsjeti na moju stalnu prisutnost. U malim pauzama tijekom dana pozivam te da prepoznaš moju dobrotu u svakom dahu. Razumijem tvoje brige za budućnost, tvoje strahove da nisi dovoljno dobar. Ali želim da znaš, prije nego što si se rodio, već sam pripremio sve što ti je potrebno za tvoje putovanje. Tvoji darovi nisu slučajni, to su specifični alati za ispunjavanje tvoje jedinstvene svrhe u ovom svijetu. U noćima kada ti tjeskoba pokušava ukrasti odmor, sjeti se koliko sam puta pretvorio tvoje suze u osmijehe. Onaj problem koji se činio nerješivim, promatraj kako sam otvorio puteve za koje nisi ni slutio da postoje. Tvoja priča je daleko od kraja, a najljepša poglavlja tek dolaze. Kada se osvrneš unatrag, vidjet ćeš kako te je svaki težak trenutak pripremio za veći blagoslov. Zatvorena vrata nisu bila odbijanja, bila su zaštite. Ne koje si primio nisu bili završetci, bili su preusmjeravanja na nešto bolje. Tvoj mir ne ovisi o okolnostima, već o povjerenju u moju ljubav prema tebi. Danas te želim podsjetiti na moć novih početaka. Svaki novi dan donosi mogućnost nove priče. Nije važno koliko si puta posnuo ili koliko pogrešaka opterećuje tvoju savjest. Moja ljubav prema tebi ostaje nepromijenjena, uvijek spremna da te podigne i da kreneš iznova. Ujutro, kada se probudiš osjećajući težinu neostvarenih očekivanja, sjeti se, tvoja vrijednost nije u onome što postižeš, već u onome što jesi. Ona promocija koja nije došla, veza koja nije uspjela, planovi koji su se morali promijeniti. Ništa od toga ne definira tko si u mojim očima.
Promatraj kako si rastao kroz nedaće. Sjećaš li se onog trenutka kada si mislio da nećeš moći dalje? Pogledaj gdje si sada. Svaka prolivena suza napojila je vrt tvoje duše. Svako razočaranje te je naučilo o otpornosti. Svaki ne te je usmjerio prema još većem da. Kada se čini da se svijet vrti prebrzo i da se obveze gomilaju, pozivam te da pronađeš utočište u mojoj prisutnosti. Ne moraš imati sve odgovore sada. Ne moraš nositi sve terete sam. U jednostavnosti tišine obnovit ću tvoje snage i razbistriti tvoje misli. Ljudi možda neće razumjeti tvoje putovanje. Mogu osuđivati tvoje izbore ili sumnjati u tvoje snove. Ali zapamti, ne moraš ništa nikome dokazivati. Put koji sam ti zacrtao je jedinstven. I svaki korak, čak i onaj koji se čini krivim, ima veću svrhu u planu koji imam za tvoj život. Došlo je vrijeme da se probudiš za novu dimenziju nade u svom životu. Ne govorim o površnom optimizmu, već o dubokom uvjerenju da najbolje tek dolazi. Tvoji snovi nisu preveliki. Ja sam ih usadio u tvoje srce. Želim da pogledaš svoje trenutne okolnosti novim očima. Onaj projekt koji se čini nemogućim, to je prilika da svjedočiš mojoj moći na djelu. Ljudi koji su sumnjali u tebe, oni su samo dio scenarija koji sam pripremio za tvoju priču o prevladavanju. Svaka prepreka je stepenica za tvoju evoluciju. Ujutro, kada te obeshrabrenje pokuša uvjeriti da odustaneš, sjeti se koliko smo bitaka već pobijedili zajedno. Nisi stigao ovamo slučajno. Svako iskustvo, svaka lekcija, svaki trenutak rasta bio je pažljivo isplaniran da te pripremi za ovo vrijeme. Znam da se ponekad osjećaš umorno od čekanja, od borbe, od vjere. Ali želim da znaš, ja radim iza kulisa tvog života čak i kada to ne možeš vidjeti. Onaj san koji se čini uspavanim, samo čeka savršen trenutak da procvjeta. Tvoja upornost neće proći nezapaženo. Sada je vrijeme da podigneš pogled iznad okolnosti i prepoznaš privilegiju da budeš ono što jesi. Tvoj život je dragocjen dar, remek djelo u nastajanju. I obećavam ti, dok god bude daha u tvojim plućima, bit će i svrhe u tvom postojanju. Nastavi hodati, nastavi vjerovati, nastavi biti zahvalan. Najbolji dio tvoje priče tek počinje. Amen. Sada kada sam s tobom podijelio ove istine, želim da učiniš nešto posebno. Odvoji trenutak u svom danu. Može to biti odmah nakon što se probudiš ili prije spavanja i posveti nekoliko minuta zapisivanju 3 razloga za zahvalnost. Ne mora to biti ništa veliko. Može biti miris kave ujutro, toplina sunca na licu ili neočekivana poruka koju si primio od drage osobe. Dopusti da ova vježba postane tvoj svakodnevni ritual. Sveti trenutak između nas. Sa svakom riječju zahvalnosti koju zapišeš, bit ću tu, slaveći tvoja otkrića, jačajući tvoju vjeru. Tvoje će oči početi vidjeti blagoslove tamo gdje si prije vidio samo izazove, a tvoje će se srce otvoriti da primi još više obilja. Zapamti, nisi sam na ovom putovanju. Zahvalnost je naš svakodnevni razgovor, naša najdragocjenija veza. A kada ti ponestane riječi, kada dan postane pretežak, samo duboko udahni i šapni hvala. To će biti dovoljno. Uvijek ću biti tu, čekajući naš sljedeći zajednički trenutak, spreman pretvoriti tvoju zahvalnost u nove blagoslove.